Novog je ministra početkom godine dočekao dug zdravstva veći od 5 milijardi kuna. Istodobno proračun sektora kreše se za 560 milijuna. On poručuje sustav neće biti ugrožen. U međuvremenu veledrogerije po tko zna koji put prijete obustavom isporuke lijekova. Dug bolnica samo za lijekove u ožujku iznosi 1,6 milijardi kuna. Više od pola milijuna pacijenata mjesecima čeka pregled. Te liste čekanja, to je zbilja sramota. Čekala sam nekakvih 7 mjeseci, onda sam išla u drugu bolnicu, tamo sam čekala, trebala sam čekati 6, pa sam išla u drugu, onda sam 7. Kritike iz HDZ-a. Prethodnik u sektoru optužuje ga da su liste čekanja još duže, a dug svakog mjeseca sve veći. Onda je on elementarna nepogoda za zdravstveni sustav i usudit ću se reći najlošiji ministar zdravstva koja je Hrvatska imala ikada. Ostojić na ljeto izlazi s nacionalnom strategijom zdravstva do 2020. Uvodi elektroničke liste čekanja i jedinstvenu nabavu za bolnice. Na jesen nove kritike. Ono što će vas MMF pitati, vi u ovom svom dokumentu nemate. Dakle, ključno u ovom dokumentu je koliko će to zdravstvo koštati. Udarci iz vlastitih redova. Ministar financija Slavko Linić najavljuje otkaze, među ostalim i u zdravstvu. Nešto oko 20.000, to u su državnoj negdje upravi. Tako, i javnim sektorom. Znači, obrazovanju i zdravstvu. Ostojić sljedećeg dana u Saboru tvrdi, liječnici i sestre ne moraju se brinuti. Definitivno za 4 godine, odnosno 3 godine i 2 mjeseca, bit će više zaposlenih liječnika i sestara u zdravstvenom sustavu. Hoće li? Manje je od godinu dana do ulaska u Europsku uniju. Predviđa se da će znatan broj liječnika i sestara trbuhom za kruhom u Europu. I sada ih je premalo. Dugovi sustava i dalje rastu. Ministre, koliki su dugovi zdravstvenog sustava u ovome trenutku? Naslijedili ste 5 milijardi kuna duga. Sad su sniženi. Sniženi su za 200 milijuna kuna jer smo sanirali i županijske državne bolnice u svibnju. Samo 200 milijuna, je to malo? Pa gledajte, nije malo jer smo toliko sanirali. Ali definitivno smo kliničke bolnice poboljšali, Hrvatske zavode za javno zdravstvo poboljšali. Problem su županijske bolnice. To je pitanje osnivača i vlasnika. Za koje vi niste izravno nadležni. Nažalost. Ali bez obzira, ministar ste zdravlja, trebali bi misliti i na to kako zapravo riješiti taj problem županijskih bolnica. Mnoge od njih propadaju. Tu je pitanje kvaliteta usluge. Naravno, Hrvatska zajednica županija i njegov predsjednik gospodin Galić, župan Galić su me pozvali prije par dana. Imali smo odličan sastanak i oni su, čini mi se, svjesni da oni kao osnivači i vlasnici moraju skrbiti o svojim bolnicama i svjesni su da su im resursi mršave pod navodnike. Ubrzo ide novi zakon gdje ćemo vrlo jasno govoriti o sanaciji, ko su nositelji i rokovi, ali naglasio bih, posljednjih 15 godina bilo je 12 sanacija. Uvijek županijskih bolnica, dijelom kliničkih bolnica. Uvijek županijskih bolnica koji imaju izrazito veće troškove za bolnice i potrošni materijal od prosjeka bolničkog sustava i definitivno ovaj put idemo do kraja, ali ne treba se plašiti. Bolnice se neće ukidati, ali će se temeljito restrukturirati i mjerit će se kvaliteta njihova rada. Dobro, kažete bolnice se neće ukidati, a možete li jamčiti da se neće ukidati radna mjesta u zdravstvenom sustavu ili smanjivati još dodatno plaće? To je one koji su zaposleni u zdravstvenom sustavu najviše zanima. Dakle, definitivno, svi govorimo kad ćete ukinuti bolnice. Nije pitanje broj bolnica, pitanje broj liječnika i sestara koji unutra rade. Dakle, primjerice, Mayo Klinika ili Johns Hopkins ima više od 12.000 liječnika koliko ima svih liječnika u Hrvatskoj. Od primarne zdravstvene zaštite do kliničkih bolnica. Ili bolnica Anderson u Teksasu, Houstonu. Ima više liječnika, pazite ovo, ima više liječnika u jednoj bolnici nego svih hrvatskih liječnika u svih hrvatskim bolnicama. Dakle, problem je nedostatak liječnika i sestara i moj cilj je na kraju mandata imati što više liječnika i sestara. Što se tiče plaća, pošteno. Naše plaće su niske prema zapadu, ali visoke prema tranzicijskim zemljama Europske unije. Prema Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, da ne govorim Rumunjskoj i Bugarskoj. Evo sad kad uđemo u Europsku uniju... I o plaćama ćemo razgovarati. Da, ali sad kad uđemo u Europsku uniju, liječnici će još dodatno početi odlaziti. Da, to se očekuje. Napravili smo analizu, očekuje se da će otići 500 liječnika, 1500 sestara. Dobra je vijest da će se 80% njih vratiti nakon 12 mjeseci. To je iskustvo i Poljske, i Češke, i Rumunjske, i Bugarske. Ali naglašavam, pitanje broja sestara i liječnika, jer oni su snage.